Nakon što su sve maske pale, nakon što su sve laži isplivale, prva, da će hrvatska vojska biti u Ukrajini, druga, da ovom misijom aktivnosti NATO postaje zaraćena strana i uključuje se u rat, što je razotkrio ni manje ni više nego načelnik glavnog stožera u svome pismu, koje je upućeno tamo gdje treba biti, dakle, matičnom nadležnom odboru za obranu. Iz kojega razloga? Iz razloga što je dva puta bio onemogućen od vrhovnog zapovjednika i predsjednika Republike Hrvatske da dođe na taj isti odbor i narodnim zastupnicima koje je birao hrvatski narod kaže istinu. Je li se to dogodilo u bilo kojoj drugoj članici NATO-a? Da li ste mogli vidjeti da je bilo koji predsjednik bilo koje države zabranio načelniku glavnog stožera da se odazove najvišem zakonodavnom tijelu, da ga je zatočio i da je načelnik glavnog stožera pismom morao doći do javnosti i do hrvatskih građana. Pismom da kaže istinu, ali istinu koja ne, kao što određeni dio oporbe tvrdi, će odvesti Hrvatsku u rat ili nacrtati mete, jer vjerujem da načelniku glavnog stožera nije želja Hrvatske u ratu, nego upravo suprotno. Hrvatske u miru, Hrvatske kao članice najvećeg, najstarijeg obrambenog saveza na svijetu. Dakle, NATO koji brine o sigurnosti 1 milijarde građana koji žive na području članica NATO. I treća, ja bih rekao najgora, najteža i posljednja manipulacija od strane SDP-a i predsjednika Milanovića, gdje su se sakrili iza klasificiranih podataka. I što se onda događa? Dvije ključne stvari za ovu priču. Prva stvar. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković traži od NATO-a službeno da se deklasificira taj podatak i da se razotkrije konačna istina. Tko traži da se nešto deklasificira? Pa onaj kome je stalo do istine i onaj ko želi da hrvatski građani vide istinu. I saznavanjem te istine, nakon što ministar obrane tijekom jučerašnje rasprave u Hrvatskom saboru pročita taj dio, dolazimo do druge, još gore istine, što je kolega Deo rekao, a to da su zastupnici SDP-a imali klasificirani podatak i protuzakonito ga zloupotrebljavali i na sjednici odbora i jučer u raspravi. Jer ako pogledamo 8 uzastupnih pitanja ministru obrane, gdje se od njega traži da odgovori sa da ili ne, onda je vrlo jasno zašto su ta pitanja išla na taj način i u tome smjeru. I ono što je ključno i što moramo danas reći, prije svega i radi nekih presica koje su danas ovdje održane od drugih stranaka pa i Mosta, koji i dalje, unatoč svim dokazima i razotkrivenoj priči do kraja, straši hrvatske građane sa metama. Dakle, vratimo se malo unazad, malo u povijest. Slično ovakvu priču u Hrvatskom saboru smo imali u prosincu 2022. kada smo odlučivali o sudjelovanju Republike Hrvatske u vojnoj pomoći Ukrajini, takozvanoj EUMAM misiji. I onda, isti narativ, isti glumci, uspjeli su prevariti dio zastupnika, 4 glasa koja su im bila potrebna da ne bude dvotrećinska većina su nabavili i nisu izglasali tu povijesnu odluku. Sada, kada su i oni svjesni da ista laž, ista prevara neće se moći dogoditi dva puta, prvo, pogledajte šta se događa. Zabranjuju načelniku glavnog stožera da dođe na odbor za obranu, šalju predstojnika ureda predsjednika, koji by the way nije izabran od nikoga, nego od predsjednika, da drži Hrvatskom saboru slovo neko, a to nisu napravili kad je bio EUMAM, pa je pitanje zašto onda ured predsjednika nije dolazio i obrazlagao, jer sad znaju da im je frka i da moraju tu laž nekako prodati. I treća stvar, predsjednik Republike Hrvatske u kontroliranim uvjetima putem, dakle, Facebooka, putem interneta ili videa, bez novinara, bez pitanja, bez potpitanja, bez onoga što ćete vi danas ovdje nama
napraviti, plasira svoju verziju istine. I šta se onda događa? Događa se da ako građani i sve ovo što smo mogli čuti juče u Hrvatskom saboru, sve što smo mogli čuti na odboru za obranu i sve ono što govori jedna, druga, treća, četvrta strana, pa i načelnik stožera, pa i NATO sa ovim deklasificiranim podatkom, da to sve stavimo sa strane, dovoljno da razlučimo istinu od laži je upravo taj EU mam. Dakle, mi od 2022. do danas imamo 24 članice Europske unije koje na svome teritoriju obučavaju ukrajinske vojnike. Toledo u Španjolskoj, 6000 obučenih. Češka preko 4000 obučenih ukrajinskih vojnika. I onda, ove godine, recimo, 681 tisuća čeških turista je došla, Bogu hvala, u Hrvatsku na ljetne praznike. Da li je bilo koji od njih rekao, Bogu hvala, sad smo stigli u državu koja nije u ovoj misiji, koju se ne dira, koja je sigurna, gdje su zastupnici prepoznali razliku i maknuli metu. Nećemo se vratiti u svoju zemlju gdje su nam mete nacrtane na čelo. Molim hrvatske građane da nam jave takve primjere. Prema tome, 24 zemlje Europske unije vrlo jasno, odgovorno znaju ko je agresor, znaju tko je žrtva. Štite svoje građane, štite svoje granice, štite svoj pravni poredak i sudjeluju u misiji. To nam je nažalost bio prvi žuti karton. Sutra imamo priliku ili ispraviti povijesnu pogrešku ili dobiti drugi žuti karton, odnosno crveni karton. I ono što je ključno, sutra se glasuje da li ćemo preksutra. Preksutra se glasuje da li ćemo izglasati da hrvatski vojnici ne idu na teritoriju Ukrajine. Onaj koji digne ruku za to će izglasati da hrvatski vojnik neće ići na teritoriju Ukrajine. Onaj koji će biti protiv te odluke, jasno.